tvrtka Agronom d.o.o. je ekskluzivni zastupnik renomiranih svjetskih sjemenarskih kuća Sat Baulins i Saten Union. Iznimno nam je važno kupcima ponuditi vrhunski sjemenski materijal. Agronom d.o.o. već drugu godinu svojim kooperantima nudi sjeme pšenice i ječma tretirano preparatom Sistiva. Nepovoljni klimatski uvjeti ove godine istaknuli su prednost upotrebe sjemena tretiranog Sistivom. Biljke tretirane Sistivom ušle su zdravije u vegetaciju. Sistiva pruža sigurnost i mogućnost kasnije primjene fungicida. Agronom će i ove godine svojim kupcima sa zadovoljstvom ponuditi sjeme tretirano Sistivom. Poljoprivredni institut Osijek vodeći je u razvoju, selekciji i doradi sjemena, kao i u površinama na kojima je zastupljen naš sortiment. Proizvođačima osiguravamo vrhunski sortiment koji prati nove tehnologije s ciljem ostvarivanja visokih prinosa i zato u ponudi imamo sjeme pšenice Kraljica i ječma Maksim tretirano fungicidom Sistiva. Zajedno sa proizvođačima zapazili smo prednosti Sistive, a to su bolje busanje, bolja kondicija usjeva, biljke su zdravije, a proizvođači lakše planiraju proljetne radove. Zbog svega navedenog, Poljoprivredni institut Osijek i ove će godine proizvođačima ponuditi sjeme pšenice i ječma tretirano Sistivom. RVA Hrvatska je lider u prodaji sjemena strnih žitarica u Hrvatskoj, a velike količine sjemena izvozimo u Europsku uniju i treće zemlje. Svake godine sjeme naših udarnih sorti pšenica tretiramo s fungicidom Sistiva. Prošle sezone smo u prodaji imali sorte Sufru i Zalko, tretirane sa Sistivom, a ove godine planiramo tretirati i našu novu zvijezdu, sortu Obilan. Povratne informacije koje dobivamo od naših proizvođača su jako dobre, jer Sistiva utječe na bolji razvoj korijenog sistema, intenzivnije busanje, bolje prezimljavanje i smanjivanje bolesti. Uz Obilan i Sistivu vaše polje je spremno za uspjeh. BASF. We create chemistry.